Gledajući cijelu sezonu, ne možemo se oteti dojmu da je baš Zvezda bolja. Pa dobro, Zvezda je svoj roster mijenjala tijekom sezone i sigurno da su tu doselekcionirali one pozicije koje su im nedostajale. Momčad koja je prošla u top 8 i sigurno momčad koja itekako zaslužuje biti u finalu. Mi, nažalost, nismo uspjeli. Imali smo dobru sezonu u Euroligi, sezonu koja možda ne na tako dobar način u ABA ligi, ali Euroliga je sigurno potrošila i ovako naš sužen kadar, tako da na nama je da radimo i dalje. Mega Lex u finalu. Mega Lex je momčad koja je mlada, poletna i koja već dugo igra skupa. Što je sigurno njihova prednost. S druge strane, u Mega Lex uvijek, rekao bih doslovno tako, svrati tijekom sezone jedan do dva iskusna igrača koji im daju jedan impuls u tim trenucima. I zasluženo su, igraju dosta tvrdo, igraju agresivno i ako im se takva igra dopusti, oni su spremni dobiti svakoga. Kakva nam je situacija u regiji? Odnosi baš nisu veličanstveni kad govorimo o relacijama u klubima. Pa rekao bih da nije tako ni loše u smislu, jer ipak nakon što je FIBA dala ultimatum za ABA ligu, ipak su se klubovi dogovorili, sjeli za zajednički stol i evo, stvorili novu ABA ligu. Tako da vjerujem da će i kasnije u slučaju Eurolige i FIBA isto tako na jedan pravi način odgovoriti i da će prepoznati onu opciju koja je bolja za košarku u regiji. Ali moram priznati isto tako da ABA liga, kad gledamo regiju kao cjelinu, itekako prednjači sa svojom sportskom pričom u pravom smislu. Ali ima neki detalja, Matej, koji nas malo starije, nismo mi previše stari, podsjeća na onu bivšu državu. Nemoj me sad krivo shvatiti, ja znam da možda ćeš malo čisto diplomatski kazati, ali kad ja čujem izjave Nebojše Čovića, predsjednika Zvezde, kako nikad nema problema sa tim, ili bar nisam ja jasno vidio se problema s tim Slovencima, Makedoncima, pa čak ni Crnogorcima. Uvijek se nađe nekakva priča ili Zvezda ili Partizan, sad u ovom slučaju Nebojša Čović, koji uvijek u nekim situacijama, pogotovo kad je frka za njegov klub, onda malo voli zadimiti. Jednom je rekao Veljko u intervju, kaže, pa dobro, više bi se trebali u ABA ligi odlučiti neka takve izjave, pogotovo ti pamfleti prije važnih utakmica. Kazni ga sa 50.000 eura, pa neka on pazi šta priča. Naprimjer, ona nas pogotovo mlađe kategorije životne koje bi živjele s tu ABA ligom, kažu, ma kvragu, šta ćemo se opet vraćati na istu priču? Evo, je li ta relacija, jesmo li mi u stvari dovoljno hrabri i moćni mi Hrvati da se odupremo tim zagađivačima, ma ko on bio? Pa slažem se, teško je biti diplomatski nastrojen u trenucima kad netko plasira priče koje nisu u sportskom duhu, niti daju pozitivnu sliku o ABA ligi. Ja i dalje smatram da je ABA liga itekako potrebna i da ABA liga donosi kvalitet svakom klubu koji zna program i način kako iskoristiti ABA ligu. Znači, puno mladih igrača je prošlo kroz ABA ligu i klubovi su puno i zaradili na tome. Mm-hmm. Naravno, oni klubovi koji su to ipak na takav način prepoznali. S druge strane, ABA liga je izuzetno snažno natjecanje. Nigdje nije lako danas otići, ni u Nikšić, ni u Valjevo. I na taj način jednostavno dobre utakmice daju igračima i onu sigurnost koja im je potrebna kad igramo i Euroligu. S druge strane, slažem se da izjave kao što se plasiraju iz Zvezde treba sankcionirati i to nije način kako treba funkcionirati. Ne valja sudac ovaj, ne valja sudac onaj, to je sigurno već unaprijed napravljeno. Smišlju da Cedeviti bude bolje, da bude Ciboni bolje, karikiram sad i tako dalje, ili budućnost iz Podgorice. Malo to ono me podsjeća me ono vrijeme
Šajbera i onog društva. Pa slažem se, gledajte, uvijek postoje različiti načini funkcioniranja, da. I činjenica je da se tamo funkcionira još uvijek na takav stari način, za razliku ovdje u Hrvatskoj, gdje ipak gledamo, otišli smo, ali ima još jedan problem, ja itekako vidim da ni mi hrvatski klubovi nismo skupa. Nismo jedinstveni. Nismo jedinstveni.